Kao i prethodnih godina, na konkurs za upis djece u obdanište Naše dijete Tuzla prijavio se veliki broj roditelja. Nažalost, prema riječima Alme Polić, rukovodioca pedagoške službe u obdaništu Naše dijete Tuzla, mjesta za sve nije bilo. U potpunosti su popunjeni kapaciteti svih vrtićkih odjeljenja, a upisano je 1150 mališana. Nada novim roditeljima koji dolaze prvi put u vrtić je to da će sigurno, kao i prethodnih godina, biti one dječice koji će iz određenih razloga, da li zbog toga što će roditelji patiti, bit će im teško da prihvate odvajanje od djeteta u tom nekom periodu, vjerovatno će doći do jednog manjeg odliva dječice iz pojedinih vrtića, pa će se samim tim stvoriti i uslovi za popunjavanje tih slobodnih kapaciteta djecom koja su trenutno na listi čekanja. Odnedavno je obdanište Naše dijete Tuzla bogatije za još jedan vrtić u kojem će svoja predškolska znanja sticati mališani u 43 odgojne grupe. Konkurs je bio raspisan za jedan dovoljan broj djece jasličkog uzrasta. Od ove godine u vrtiću Snjeguljica imamo jedan vrtić koji smo uredili samo za djecu jasličkog uzrasta od 6 mjeseci do 2 godine. To je jedna novina u ovoj pedagoškoj godini, tako da smo broj odgojnih grupa za djecu jasličkog uzrasta povećali za 1, umjesto 8, sada imamo 9. U vrtićima se kontinuirano poštuju već ranije izdate higijensko-epidemiološke mjere. Odgajatelji rade sa maskom, djeca su u vrtiću, radi se trijaža, mjeri se temperaturca, imamo temperaturne liste i sve ono ostalo što su roditelji, kako raniji korisnici, tako i novi korisnici, upoznati putem naše web stranice Viber grupa. Nova pedagoška godina zvanično počinje 1. septembra ove godine. Posljednje tehničke i druge organizacione pripreme privode se kraju. U fokusu je uređenje vrtića Snjeguljica kako bi roditelji čija će djeca boraviti u tom prostoru bili zadovoljni, kao što je to slučaj u svim drugim vrtićkim odjeljenjima, kaže Polić.